7. rujna slavi se u katoličkoj crkvi spomenan svetog Marka Križevčanina. Marko Stjepan Krizin rođen je 1588. godine u Križevcima. Filozofiju je studirao u Gracu, gdje je stupio u marinu kongregaciju. Ondje je bio učenik Petra Pazmanja, kasnijeg kardinala i ugarskog primasa, Odlučio je postati svećenik, pa je kao kandidat Zagrebačke biskupije bio poslan u Rim kao pitomac Njemačko-Ugarsko kolegija, Germanicum et Hungaricum, da studira teologiju. Svojom je rukom ondje zapisao da je Hrvat, kako se to do danas sačuvalo u arhivu Zavoda. Studirao je na sveučilištu Gregorijani, od 1611. do 1615. te se odlikovao bistrinom uma i krepošću. Bio je zaređen za svećenika te se vratio u svoju zagrebačku biskupiju, gdje djeluje u pastvi. Ubrzo ga ostrogonski primas i kardinal Petar Pazmanj poziva u Ugarsku. U Ugarskoj je djelovao kao profesor i ravnatelj u sjemeništu slovačkog grada Trnave, također je imenovan i Ostrogonskim kanonikom, a kasnije i upraviteljem Benediktinske opatije nedaleko mjesta košice koja je bila u vlasništvu ostrogonskog kaptola. Bilo je to vrijeme 30 rata, koji je izgledao kao vjerski rat između katolika i različitih protestanskih zajednica koje su nastale nakon reformacije, ali je zapravo pozadina bila politička, kako to obično i biva, odnosno riječ je bila o borbi za vlast i borbi za crkvena dobra. Dok su neki tamošnji vladari prihvaćali kalvinizam i time tjerali i sve svoje podanike da prijeđu na protestantizam, Drugi su se vladari čvrsto držali svoje katoličke vjere, a također i podanicima branili prelaz na protestantizam. Marko Križevčanin je sve svoje djelovanje usmjerio na razvijanje vjerske tolerancije i međusobne snošljivosti. Ipak, unatoč tome, postaće žrtva takvih političko-vjerskih sukoba. Kalvini su posebno bili snažni u košicama, gdje su imali svoju utvrdu, a malobrojni katolici su ondje bili izvrgnuti različitim oblicima torture. Kao potpora i duhovna pomoć katoličkim vjernicima, poslani su ondje dvojica Isusovaca, Mađar, Ištvan Pongrac i Poljak Melchior Grodecki, za mađarske i slovačke vjernike, a uskore ondje upućeni naš Marko Križevčanin, koji je do tada djelovao kao upravitelj u obližnjoj benediktinskoj opatiji. Međutim, 13. srpnja 1619. godine izbio je požar za kojega su Kalvini lažno optužili katolike, što je dovelo do usijanja mržnje, a kada je Đorđe Rakoci, zapovjednik kalvinske vojske, ušao s vojskom u Košice 3. rujna 1619. dao je odmah uhititi trojcu katoličkih svećenika, Priseljavali su i da se odreknu pape i katoličke crkve, a Marku Križečaninu kao kanoniku i u tom smislu uglednije među njima nudili su i crkveno imanje, ali naravno pod uvjetom da prijeđe na kalvinizam. Kako oni nipošto nisu htjeli udovoljiti kalvinističkim zahtjevima, ovi su ih stavljali na različite okrutne muke i na kraju ubili – Marka su na kraju mučili tako što su ga palili bakljom, a potom mu odrubili glavu 7. rujna 1619. godine. Istog je dana ubijen Melchior Grodetski dok je na sličan okrutan način ovo zemajski život završio treći svećenik, Ištvan Pongrac. Kalvinistički knez Bethlen, koji upravlja onim područjem, nije dozvolio da se tijela dostojno sahrane, ali je ipak popustio i nakon šest mjeseci posredstvom grofice Katarine Palfi to učinio. Nešto poslije, odnosno 1635. godine, njihovi su posmrtni ostaci preneseni u Uršulinsku crkvu u Trnavi, gdje se i danas nalaze. Primas Spazman je odmah počeo prikupljati potrebnu dokumentaciju za njihovu beatifikaciju i zamolio tadašnjeg papu Urbana VIII da dozvoli njihovo štovanje, te je tako crkva u Trnavi postala mjesto hodočašća, ali se sam proces beatifikacije oduljio. Službeno je započeo 1859. godine, a tek će ih papa Pio X proglasiti blaženima 15. siječnja 1905. godine, dok će ih svetima proglasiti sveti papa Ivan pavao II. 2. srpnja 1995. godine u Košicama. U križevcima u Hrvatskoj nije bilo nikakva spomena Blaženom Marku, već je gibanje i štovanje Blaženog Marka počelo je u vrijeme župnika Vida Cipriša, koji je ishodio da crkva i svetog Gladislava u križevačkom e gornjem gradu dobije kao suzaštetnika Blaženog Marka te je počeo izdavati župni list Krizinus, a 1969. godine organizirao je veliku svečanost u prigodi 450. obljetnice mučeništa Blaženog Marka, koju je s našim biskupima, svećenicima i Božim narodom predvodio pročelnik kongregacije za nauk vjere u Rimu, kardinal Franjo Šeper. Od tad počinju i godišnja proštenja Markova Blagdana u njegovom rodnom gradu Križevcima, kod njegove crkve. Markovo proglašenje 1995. godine svetim svečano je obilježeno i u njegovu rodnom gradu.